Nevladina organizacija Kuća Nade iz Odžaka koja se bavi pitanjima osoba sa invaliditetom primjer je kada država koja je dužna da se brine o osobama sa poteškoćama u razvoju digne ruke od ovih osoba. U nastavku donosimo priču iz Posavine o Mladenu Jelušiću. Primjer Mladena Jelušića dokazuje kako je socijalna skrb o osobama s poteškoćama u razvoju na najnižoj razini. Naime, kad je Mladen ostao bez roditelja, smješten je u starački dom. Ipak, Kuća Nade postarala se da posredstvom nadležnog ministarstva osigura minimalne uvjete za Mladena. Trenutno udruga Kuća Nade će samo otvoriti svoje prostorije za cjelodnevni boravak, jer nismo financijski u mogućnosti boraviti 24-satno raditi i djelovati u centru. Ovo je prvi put da zaživljava u Županiji Posavskoj, a ovo je praksa uobičajena u Sarajevu i u nekim drugim gradovima, na zapadu je to već stara priča. Sredstva za ovaj projekat od federalnog i kantonalnog ministarstva osigurana su samo za 6 mjeseci. Vlada Županije Posavske je senzibilizirana sa ovakvim projektima ovih kategorija, međutim moram kazati da vrlo malo ima sredstava koja može implementirati u te potrebe. Mladenova sudbina poslije bit će neizvjesna. Ovo je samo jedan u nizu primjera da Bosna i Hercegovina koja teži ka Europskoj uniji nije senzibilna na ovu kategoriju osoba koje, nažalost, ovise o državi.